Radilo se po cijele dane, još sam posao nosila kući, do kojih 3 sata jutro radila i već od 7 ujutro bila na poslu. Tako je bilo u to vrijeme, znači puno se radilo po cijele dane i naravno da za to nismo bili plaćeni. Takvi su bili uvjeti rada, ako želiš radiš, ako ne, knjižica i to je to. Neke stvari možda bolje i ne reći, ne se spuštati na njihov nivo. Nije me pokosio loši dio i mislim da je sve ispalo kako treba. Znači i taj stečaj i ovo danas, tako da je sve onako kako treba biti.